predsjedniče Vlade, prije svega zahvaljujem na pozivu na ovu današnju sjednicu Vijeća za demografsku revitalizaciju. Pozdravljam i vas, gospođo ministrice. Ja bih rekla da je ovo jedan za mene dosta važan korak u budućoj suradnji oko ovog, rekla bih, egzistencijalnog pitanja za Republiku Hrvatsku, a to je preokretanje trenutnih negativnih demografskih trendova za koje ja čvrsto držim da možemo učiniti puno u sinergiji, u koordinaciji, ne samo između tijela državne vlasti, već naravno i s privatnim javnim sektorom i s akademskom zajednicom i svim drugim dionicima gospodarskog, političkog, društvenog, akademskog života u Hrvatskoj, kako bismo u Hrvatskoj stvorili uvjete, kao što sam to već nekoliko puta danas ponovila, onakve uvjete u kojima naši građani žele živjeti, uvjete pod kojima se oni koji su iselili žele vraćati u Hrvatsku, ukratko uvjete kakvi postoje u onim državama u koje nam ljudi trenutno odlaze. Naravno, tu je i niz mjera koje se odnose i na prirodni prirast, na povećanje fertiliteta u Hrvatskoj. Ono što me posebno veseli jesu istraživanja javnog mnijenja koja pokazuju da parovi u Hrvatskoj, mladi parovi, odnosno mlade obitelji, žele imati veći broj djece nego što danas imaju. Dakle, nije problem u tome da li obitelji žele djecu, da li žene žele rađati, već u tome da stvorimo uvjete u kojima bi se to moglo ostvariti.